Folk je stvarno jedno jako lijepo mjesto inspiracije na kojem se stvarno vidi uspješnost i na koji način ljudi mogu pokrenuti iz ničega zapravo nove ideje. Zaista da si ne dopuste da uvenu, nego da idu za ovim što zapravo žele. Prošle godine je program bio fantastičan, ali ove godine mislim da smo stvarno digli ljestvicu još malo više. Ova divna energija podržavajuća i od strane žene i muškaraca i vrlo inspirativne priče. Tako da samo nastavite dalje, znači da radite odličan posao. Ja smatram da sve što ti zamisliš, to se može. Folk je meni osobno postao sinonim za prostor na kojem se najugodnije, najneformalnije razgovara o izuzetno kvalitetnom sadržaju i nekim bitnim temama o kojima prije nisam imao prilike ni slušati ni razgovarati. Besplatno je vjerovati.